Vrlo neizvjesna i uzbudljiva utakmica 12. kola paket 24 rukometne Premier lige, Lige A, odigrana je u sportskom centru Kutina u srcu Moslavine. Moslavina je ugostila Goricu, dvije ekipe koje će po svemu sudeći igrati završnicu sezone u Ligi za ostanak i dvije ekipe kojima su bodovi u svakoj utakmici nasušno potrebni. Bolji ulazak Moslavine u dvoboj, domaćini su vodili cijelo prvo poluvrijeme, u jednom trenutku imali su i 5 razlike u završnici prvog poluvremena. Međutim, gosti su se tada trgnuli, smanjili zaostatak na 2 razlike na kraju prvoga poluvremena i s rezultatom 15:13 ušlo se u nastavak susreta. U nastavku Moslavina je nastavila održavati prednost na svojoj strani. Imali su 3-4 pogotka prednosti Moslavci. Međutim, kako je utakmica odmicala, tako se Gorica sve više i više primicala. Na kraju se u posljednjih 5 minuta ušlo sa neodlučenim rezultatom. Svaki napad bio je itekako važan, a u posljednjoj minuti Gorica je povela 30 odnosno 29-28. Bilo je to i prvo vodstvo Gorice na susretu. Moslavina je uspjela izjednačiti, no u posljednjem napadu na utakmici Gorica je pogotkom Mateja Svršnjaka uspjela doći do pobjede. Rezultat 30:29. U gostujućem sastavu 9 pogodaka zabio Ivan Laljek, 6 je dodao Jakov Dujić, 5 Matej Svržnjak. Marin Sorić na golu Gorice imao je 13 obrana. Kod domaćina 7 pogodaka Alena Horvata, 6 je dodao Danijel Busić, 5 je dodao Doroteo Lukačec. Domaći vratar Stipe Purić ostvario je 11 obrana. Zaključak utakmice, dakle nakon jedne neizvjesne borbene utakmice ovdje u sportskom centru Kutina, Moslavina, Gorica 29:30. Pa da, nažalost, evo, izgubili smo ga u samoj završnici. Dobro smo počeli, cijelu utakmicu smo imali pod kontrolom, imali smo vodstvo. Nažalost, nekoliko čistih promašaja smo imali i nakon toga se uvukla, ne znam zbog čega, nervoza među igrače. Prestali smo jednostavno biti aktivni u napadu i to se odrazilo, nažalost, na ovaj poraz koji nam je sigurno jedan veliki sad minus. Možemo li zapravo reći da vam fali onaj vođa killer na parketu, jer vidjeli smo da ste stalno rotirali tu vanjsku liniju, stalno ste tražili nekog raspoloženog igrača koji bi se Vusiću mogao priključiti i tko bi preuzeo odgovornost na ključnim trenucima? Pa je, definitivno. Mi imamo sve ove mlade igrače, pogotovo na srednjem vanjskom, i tu se vidjelo da nemamo tog killera, nemamo vođu. Vanjski igrači sami uzimati odgovornost ne mogu, niti mogu, jer Gorica je jedna odlična ekipa. Odigrali su odličnu obranu gdje su nam zaustavili te naše najvažnije poluge i jednostavno više nismo mogli na kraju do gola. Kažem, ovo je za nas dosta veliki poraz, sada smo u malo težoj situaciji nego prije, tako da sad nam predstoji stvarno grčevita borba za opstanak. Pa šta reći, sve ste vidjeli, pobijediti na ovakav način je najslađe, gubiti cijelu utakmicu i onda na kraju pobijediti sa jednim golom razlike, dati gol praktički u zadnjoj sekundi, mislim nešto savršeno. Zapravo, pred kraj prvog poluvremena Moslavina je otišla na 5 razlike. Tu su možda, bez obzira što se ima igrati cijelo poluvrijeme, domaćini mogli prelomiti utakmicu. Sjajno ste se vratili sa 3 zabijena pogotka, a od sredine drugog poluvremena činilo se, eto tako se pokazalo da se utakmica preokreće u vašu korist. Pa dogovor je bio da što duže izdržimo u nekakvom egalu. Nažalost, bilo je 5 razlike u prvom poluvremenu, što su moji dečki, mislim, fenomenalno odigrali nakon toga, gdje smo smanjili na 2 razlike na poluvremenu i to nam je dalo zapravo vjetar u leđa za drugo poluvreme. Htio bih čestitati ekipi Moslavine na odličnoj utakmici, ali još više bih htio čestitati svojim dečkima, jer ovo danas što su odigrali, to je nešto savršeno. Ova 2 boda, dakle, po svemu sudeći igrat ćete ligu za ostanak, međutim ovi bodovi će vam itekako puno značiti jer se prenose u tu ligu za ostanak, što vam također jamči mirniji nastavak sezone. Pa tako je, svi sada znaju zašto igraju, ti bodovi se prenose i naravno bit će lakše proljeće. Što više bodova sada prenesemo, to ćemo biti mirniji u proljeću.